dobavljači i samo tržište koje gotovo uopće nema nikakve relacije poslovno u smislu tržišta Rusije, Bjelorusije, Ukrajine, izuzev ovog dijela vlasničkog. I mislim da je onda zapravo jedan, ja bih ga čak nazvao i imperativ pred nama, da napravimo tu jasnu distinkciju i odvojimo problematiku vlasništva i implementacije sankcija prema vlasniku, stvarnom vlasniku, u odnosu na normalno funkcioniranje tvrtke kao takve. Mi nemamo na razini Europske unije okvir kao što je postojao i za koji smo posegnuli kad je bila problematika Sberbanke Hrvatska. Još ću jedan put ponoviti, to je bila problematika s kojom smo u najkraćem mogućem roku zapravo ju razriješili, zato što smo argumentirano nastupili prema jedinstvenom sanacijskom odboru na razini Europske unije, odnosno bankovne unije, koje smo pristupili samim ulaskom u devizni tečajni mehanizam 2, iskoristili i stvarno stavili upornošću svojom i argumentacijom situaciju i mogućnost da spasimo, onako kako mislimo da je zapravo dobro, na korist i štediša Sberbanke, i štediša u drugim bankama i cijelog bankarskog, odnosno financijskog sustava. Takav jedan okvir za tvrtke, reći ću, nažalost ne postoji, međutim, unatoč tome, naša je zadaća da nađemo način, i zato jesam između ostaloga rekao, i taj nekakav pravni akt, rješenje od strane tijela državne uprave, nešto što se zove u europskoj terminologiji nacionalno nadležno tijelo, koje može izdati i kojim jasno propisuje kako i na koji način upravo ovo što sam rekao, razdvojiti implementaciju sankcija prema vlasniku, dakle vlasništvo, od funkcioniranja te kompanije. Znam i poslovanje. Bravo, hvala. Znači, to je u svakom slučaju nešto što kada gledamo, traje već nekoliko dana, ja znam i svi mi dobro znamo da je sigurno najteža situacija samim radnicima Đure Đakovića, TEP-a i njihovim obiteljima, naravno ta vrsta neizvjesnosti, ali evo i u kontaktu sa predsjednikom uprave koji radi evidentno jako dobar posao svih ovih godina, odnosno kompanija kao takva, mi kao država naravno ćemo dati podlogu da oni mogu naravno i prema svom tržištu i prema dobavljačima nastupiti. To ja moram reći, vrlo otvoreno, to i dalje nije garancija da dobavljači neće zbog potencijalno reputacijskog rizika drugačije reagirati. A mislim da imamo dovoljno argumenata da ih stvorimo i da ih stavimo na stol i da zapravo pokažemo i dokažemo da je ta tvrtka i dalje normalno zdrava, normalno funkcionira i ona je odvojena i nije nikakvo kršenje sankcija bilo koga ko bude radio sa tom kompanijom. Dapače. Evo.